Moje rodno mjesto je Šeher, to je sadašnja opština Osmaci. Tamo sam rođen nekad u maju 75. godine. Oni koji su tu živjeli se bavili poljoprivredom. Pa tako i ja i moja porodica. 92. godine ja sam imao 17 godina. Iz našeg kraja su deportovali žene i djecu, a muškarce su odveli u logor. I onda sam otišao, uključio se u armiju Bosne i Hercegovine, maloljetan. Moji su otišli u školu, a ja sam otišao na liniju. 95. godine, na 20. rođendan, ja sam teže ranjen. Potpuno se promijenio život, jer sam ja u početku bio potpuno vezan za krevet, pa onda za kolica, pa na štake. Kad sam prvi put sjeo na biciklo, mislio sam da je sav svijet moj. Ja sam poslije rata, poslije liječenja, otišao sam u kasarnu, podnio zahtjev za demobilizaciju, demobilisao se, upisao fakultet. Mi smo tamo teritorija gdje su se desili prvi povratci, dakle Mahala, Dugi dio, Ljusići. Ja sam se priključio tome 2000. godine, nekad krajem fakulteta. Tad sam bio prvi Bošnjak koji je otišao raditi u općinu Osmaci. Gdje god sam ja radio, ja sam pokušavao biti drugčiji, odnosno neku svoju energiju. Mi smo ovdje u ministarstvu pokušali uraditi nešto više na tome da povežemo naša naselja i da zaposlimo naše građane i da obrazujemo mlade. On najbolje poznaje probleme povratnika u ovome času. Nema gdje nije bio ove 4 godine. Jedan je pošten čovjek, je sposoban i dobro obrazovan. Aktivnosti ministarstva idu u tom pravcu upravo da se onima koji su se vratili, koji namjeravaju živjeti na svojim imanjima, pruži perspektiva i nada u neko bolje sutra na ovim prostorima kako bi se ovdje zadržali, kako bi ovdje formirali porodice. Tamo u Šeheru, dakle sam ja, živi moja supruga, moje dvoje djece i moji roditelji, brat, dakle i većina bliže familije. I moje neko ubjeđenje to je da tamo gdje sam ja odrastao treba odrasti moja djeca.